Sedmi predsjednički izbori u Republici Hrvatskoj, drugi od kada je ova zemlja postala članica Evropske unije. Među 11 kandidata, tri su glavna favorita, aktuelna predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, koju podržava vladajući HDZ, Zoran Milanović, koga podržava opozicioni SDP, te Miroslav Škoro, kandidat krajnje desnice. Od ostalih kandidata može se reći da je više njih na lijevoj strani političkog spektra, poput Dalije Orešković, bivše predsjednice Komisije za sukob interesa, profesorice Katarine Peović, koja nastupa u ime Radničke fronte. Također, tu je i aktivistički raspoložen poslanik u Hrvatskom saboru Ivan Pernar, bivši sudija i evropski parlamentarac Mislav Kolakušić. Također, tu je i zanimljivi filmski producent i politički aktivista Dario Jurišan. Glavna bitka svakako će se voditi između HDZ-ovog i SDP-ovog kandidata, ali dodatnu neizvjesnost mogao bi da unese Miroslav Škoro. On, naime, najavljuje pobjedu već u prvom krugu, međutim, veliki i najveći dio javnosti ovdje u Hrvatskoj smatra da će ipak doći do drugog kruga predsjedničkih izbora. Evo šta su nam rekli građani Zagreba koje smo danas anketirali. Ja se nadam da će pobjediti Milanović. Iako sam skeptičan, ali želio bi, evo. Da li mislite da će sve biti gotovo u prvom krugu ili će biti drugi krug? Ne, neće sigurno biti gotovo u prvom krugu, jer je jako tjesno, mislim, tri kandidata su tak blizu da je sigurno će biti drugi krug, samo ne znamo ko će ući u drugi krug. Doktor Škoro. Biće što će biti. Da li mislite da će sve biti gotovo u prvom krugu ili će biti drugi krug? Drugi krug, sigurno. Iza jednih je velika mašinerija, iza drugih niko. Vidjet ćemo. Ja mislim da će biti drugi krug u svakom slučaju i izgledno je ko će biti u tom drugom krugu. A sad ko će pobijediti, to ćemo tek vidjeti. Čujte, ako ljudi izađu, onda će valjda biti dovoljno pametni da izaberu nekoga tko će napraviti neke promjene, jer ovo kako sada živimo sigurno nije dobro. Nemam uopće očekivanja, nikakva. Nikakva, apsolutno nikakva. Zato što ja iskreno mislim da je to malo postao ono freak show, a ne predsjednički izbori u Hrvatskoj. Zašto to misliš? Pa 11 kandidata, komedijaši, Škoro, nije mi jasno baš šta se desilo. Da li će biti drugog kruga? Vjerojatno. Podsjećanje da je na predsjedničkim izborima prije 5 godina izlaznost bila u prvom krugu 47%, dok je ona znatno povećana kada je došlo do drugog kruga predsjedničkih izbora, iznosila je 59%. Treba reći to da je registrovanih birača na ovim predsjedničkim izborima 3.854.000, to je 74-75.000 birača više u odnosu na predsjedničke izbore prije 5 godina, ali isto tako oko 94.000 birača manje sa prebivalištem u Republici Hrvatskoj. Biračka mjesta, kao što je i uobičajeno, otvaraju se sutra u 7 sati ujutro.